Formiraj se! Formiraj se! Formiraj se! Formiraj se! Ma daj se, formiraj! A mi smo došli u prilog Formiraj se, koji je pripremljen uz potporu Europske unije u sklopu projekta Informiraj se i odluči, financirano kroz program IPA Info 2010. Sadržaj priloga odgovornosti udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus, te nadražava nužno gledišta Europske unije. Najavio sam u uvodu emisije dva zanimljiva javljanja. Jedno javljanje smo imali iz Bola na Braču, drugi razgovor je sa Sabinom iz udruge, odnosno iz Splitske podružnice udruge IAST. Sabina, jel se čujemo? Čujemo se. Evo ovako, dakle, sad su ljudi čuli ovo, ja sam rekao nešto o IAST, što to zapravo znači, što je zapravo IAST? IAST vam je studentska udruga, a puni naziv udruga je International Association for the Exchange of Students for Technical Experience. Ili mi smo studentska udruga koja se bavi razmjenom studenata tehničkih znanosti. Dakle, spomenula si razmjena studenata, to je nešto što nas uvijek zanima, mobilnost mladih nam je uvijek poželjna tema i volimo kad ljudi putuju, upoznavaju se s drugim kulturama. Reci mi, evo ovako, gledam po vašoj stranici, odmah ću ići u glavu. Kad je najbolje vrijeme da se učlanim? I onda ima super objašnjenje za svako godišnje doba i nikad nije krivo vrijeme za učlanice u IAST. Normalno da nikad nije krivo vrijeme za učlanice. Nama, općenito ja smatram da je najbolje vrijeme za učlanice nakon početkom akademske godine, znači kroz 10. mjesec. Nama natječaj kreće tako negdje oko krajem 10. mjeseca, početkom 11. svake godine, a rezultati natječaja budu kroz 2. mjesec. Znači mi se bavimo razmjenih stručnih praksi koje većinom traju preko ljeta. Naravno imamo i dužih i kraćih praksi, ali većinom su one nekako kroz 2-3 mjeseca da bi studenti mogli preko ljeta otići. Normalno imamo mi to nekakve duže prakse za one koji su pri kraju studija pa mogu otići na godinu dana u neku stranu zemlju. Tako da je moj savjet, naravno, ukoliko je netko zainteresiran i želi se učlaniti, da nas kontaktira početkom akademske godine. I tako mi ćemo im uputiti i objasniti čime se točno bavimo, kako stvari funkcioniraju. Naravno, naši članovi su uvijek nagrađivani dodatnim bodovima, tako da imaju bolju kvalifikaciju na natječaju. Pošto smo mi naravno neprofitna udruga, na takav način nagrađujemo svoje članove koje naravno volontiraju i svojim radom pridonose, znači, da sama udruga bolje funkcionira, pa ih na takav način nagrađivamo. Kad spomeneš praksu, odnosno da se može otići recimo 2 do 3 mjeseca na stručnu praksu negdje vani, što vi kao udruga, meni recimo studentu nekog od tehničkih fakulteta nudite? Dakle, ja dođem kod vas i što dobijem tek prijavnicu, ispunjavam, što se od mene traži, koji su kriteriji, moram li nešto platiti, ko mi pomažu u cijelom procesu? Ovako, znači mi smo svjetska organizacija, imamo oko, sada točno ne znam, ja mislim 93 punopravne članice. Znači to imamo, ne znam, od USA, Kanade, Brazila, preko Tajlanda i Australije. Gotovo cijela Europa je uključena u ovu organizaciju. Znači, ukoliko se vi prijavite, imate online prijavnicu, prijave treba nekakvih mjesec dana. Ovisi svake godine, ali uglavnom bude tu negdje oko 3 do 4 tjedna. Na toj prijavnici vi ispunite, znači, tko ste vi, šta ste, što studirate, kakve su vaše potrebe, da gdje želite otići, imate znači 3 opcije, 3 zemlje da ispunite i koja su vaša znanja, predispozicije i što biste htjeli raditi. I mi prema vašim tim karakteristikama koje ste naveli u samoj prijavi, mi pomoću toga tražimo vama praksu. Mi donesemo praksu, ponudimo vam i ukoliko naravno nekad se stvarno desi da donesemo, u većinom slučajeva donesemo upravo to što su studenti htjeli, a ukoliko naravno mi vama ne donesemo to što ste vi htjeli ili ste se ne znam međuvremenu predomislili ili hoćete nešto drugo, vi niste dužni to prihvatiti. Da. Naravno, kada mi donesemo prakse, vi tada potpisujete ugovor s nama i tada cijela priča počinje. Kada vi potpišete ugovor,
U biti, da bi se prijavili na natječaj, potrebno je platiti 75 kuna, znači to vam je prijava. Dobro, nije strašno. Prijava nije važeća, normalno. I nakon što vi ste prihvatili praksu, kad smo vam donijeli tako nekakvu praksu kakvu vi želite, koja to odgovara vašem profilu, vašem vremenu, slobodnom, plaća da odgovara, apsolutno sve, vi ćete znači dobiti na jednom papiru apsolutan opis cijelog posla, tko je ta firma, kolika će vam biti plaća, koliki su mjesečni troškovi života u tome gradu, u toj zemlji. To apsolutno sve detalje dobijete i ih možete kontaktirati i AST te zemlje da se raspitate o nekakvim dodatnim informacijama ukoliko vas nešto zanima. I poslije toga, nakon što prihvatite praksu, plaća se 650 kuna. I tu vi nakon što potpišete taj papir, mi vam znači kao jeste sve sredimo. Mi vam sredimo to da vas neko dočeka u stranoj zemlji na aerodromu, da vas ta neka osoba dovede do stana. Znači vi nismo kao neke druge organizacije gdje morate možda sve sami pronalaziti smještaj, put i sve to. Zato kod nas platite tih nekakvih 650 kuna koji zapravo uključuje te troškove da vas neko pokupi, da vas neko smjesti u stan, da vas odvede prvi dan na posao i ukoliko vam je, ne znam, se desi i bilo kakav problem, da vi se možete kontaktirati lokalni IAST odbor. Dalje šta još, odvedu vas u banku da otvorite svoj račun. Dakle, tako puna da podrška. Da. Tako je. A reci mi samo, sve. zanima me, recimo trošak putni, trošak do grada u kojem ću obavljati. To mi ne snosimo. Mi ne snosimo putne troškove i troškove osiguranja. To snosi, znači, student. A reci mi, jesi ti možda prošla kroz taj proces? Jesam. I gdje si bila? A ja sam bila u Poljskoj i u Portugalu. Aha, i što si radila? Ja sam radila u Poljskoj, sam radila u jednoj jako poznatoj firmi Dream Lab. To je najpoznatiji portal u Poljskoj. To kao da kod nas možda radite za NetHire ili IndexHire. Tako nešto. Radila sam kao programer, mislim, meni je to iskustvo bilo stvarno super, meni je to nešto najbolje u životu što mi se dogodilo. Sve je bilo tako kako su mi objasnili, dočekali su me na aerodromu, dvoje studenata, odveli su me u dom, bila sam smještena u domu s ostalim praktikantima, ja sam bila inače u Krakovu u Poljskoj, kojih je bilo 50-ak, tako da apsolutno nam je bilo zabavno. Nisam se osjećala niti malo usamljeno ili da isto sam se bojala toga da možda ću biti tamo sama, da neću nikoga upoznat, da ću samo raditi i boraviti u sobi, ali međutim nije tako. Slobodno vrijeme mi smo putovali, išli na izlete, proputovali smo cijelu Poljsku. I onako jedno stvarno super iskustvo koje bi preporučila svakome da otiđe ukoliko ima mogućnost, neka zgrabi priliku i neka otiđe. Slažem se. U Portugalu je također bilo dobro? Je, u Portugalu je isto super. Znači, evo, iz prve ruke možeš svjedočiti da ti se isplatilo uložiti na taj način u sebe svoje obrazovanje, ali upoznati neke druge kulture, jako dobra prilika. Dobro je, evo, mislim da smo nekako zaokružili ovu priču, nisam želio da sad pričamo previše o ekipi što je bila prošlu subotu u Splitu, zato što imamo snimljen razgovor, ali to ćemo objaviti sljedeći put, tako da ćemo tu još malo doraditi taj razgovor, to ćemo ostaviti za sljedeći put. Uglavnom bilo je 25 studenata iz cijelog svijeta koji su trenutno u Hrvatskoj na izletu u Splitu, ali kažem, o tome ćemo malo više sljedeći put. Evo, možeš li samo reći zainteresiranim slušateljima gdje vas mogu pronaći, gdje ste smješteni fizički? Mi smo fizički smješteni na Facebook, imamo svoj ured gdje obavljamo sastanke, jedan put tjedno, znači dok traje školska akademska godina, kada preko ljeta nemamo sastanke jer nema smisla održavati, pošto su većina naših članova putuje negdje po svijetu na praksama. Mogu nas naći, do sada smo imali sastanke svakog utorka u 8 sati, sad ne znam kako će biti ove akademske godine, jer to se dogovaramo ovisno o slobodnom vremenu naših članova, a svi zainteresirani nas mogu naći znači na internet stranici www.iast.hr, također smo prisutni na Facebooku gdje odgovaramo znači na sva pitanja i naravno ih nas može se posjetiti osobno, doći na Facebook, raspitati se tamo na porti gdje je naš ured, pa doći uvijek do našeg ureda i mi vas uvijek možemo odgovoriti na bilo kakva vaša pitanja. Eto, ja bih stvarno uputio slušatelje koje zanima na vašu web stranicu, jer stvarno je dosta dobro pojašnjeno, dosta je pregledno zapravo o čemu se sve radi, što se sve kroz
IAST može dobiti. Sabina, hvala ti i čujemo Hvala se vama. vjerojatno vrlo brzo jer ste dosta aktivni, dosta zanimljivih mladih dolazi kod vas, pa uvijek imamo neku dobru temu za razgovor. Hvala vam puno. Doviđenja. Bog. Može, baš dobro Alan izabrao pjesmu. Ko da sam ja rekao. There is a house in New Orleans they call the rising sun, and it's been the ruin of many a poor boy. And God, I know I'm one. My mother was a tailor. She sewed my new blue jeans. My father was a gambling man down in New Orleans. Now the only thing a gambler needs is a suitcase and trouble, and the only time he's satisfied is when he's on a drum. Oh, mother, tell your children not to do what I have done. Spend your lives in sin and misery in the house of the rising sun. Well, there one brother and a black one, the other foot on the train. I'm going back to New Orleans to wear that ball and chain. Well, there is a house in New Orleans they call the rising sun, and it's been the ruin of many a poor boy. And God, I know I'm one. Dakle, ponovit ću samo još jedan put za sve one koji su možda došli na kraj razgovora sa Sabinom. Dakle, IAST.hr, otiđite, pogledajte na njihovim stranicama kako se priključiti ovoj studentskoj organizaciji, kako ostvariti praksu u nekoj od zemalja u inozemstvu. A mi imamo dva zanimljiva natječaja za
pročitati. Dakle, Agencija za mobilnost i programe Europske unije u suradnji sa Norveškom, Slovačkom, Mađarskom nacionalnom agencijom organizira seminar za mlade i osobe koje rade s mladima iz ruralnih područja. Program se zove All for One and One for All. Osposobljavanje će se održati od 6. do 8. rujna 2012. u Kutini. Cilj je pronalazak partnera za podakcije razmjene mladih i transnacionalne inicijative mladih, te će biti usmjereno k razvoju projektnih ideja, vještina pisanja projekata. Dakle, zanimljivo za mlade koji su iz ruralnih područja, željeli bi ići ovim slijedom, kao što smo čuli u razgovoru sa Sabinom, dakle, razmjene mladih, upoznavanje mladih iz drugih zemalja. Dakle, od 6. do 8. rujna u Kutini. Prijaviti se možete do 25. srpnja. Više imate na infozona.hr/prilika ili na stranicama Agencije za mobilnost i programe EU, dakle www.mobilnost.hr. Mreža mladih Hrvatske najavila je upis na studij o mladima za mlade. Riječ je o neformalnom obrazovnom programu koje Mreža mladih Hrvatske provodi već 3. godinu s ciljem poticanja mladih na odgovornost u svojoj zajednici i kvalitetno uključivanje u sudioničke procese demokracije. Ovogodišnje teme studija su sudjelovanje mladih u društvu te građanski aktivizam i obrazovanje. U programu studija sudjelovat će 30 mladih osoba angažiranih u raznovrsnim organizacijama mladih ili za mlade, kao što su vijeća učenika, studentske organizacije, pomladci političkih stranaka, udruge mladih za mlade i tako dalje. Studij okupljaju 10 iskusnih predavačica i predavača, a čine ih edukacijske, istraživačke, analitičke, aktivističke i druge aktivnosti raspoređene od rujna 2012. do svibnja 2013. Dakle, nekih 9 mjeseci traje period, dobije se i rad za raditi, izdaju se bilteni. Dakle, preporučamo svim mladima da do 3. rujna se prijave za ovo, naravno mladi od 15 do 30 godina, dakle infozona.hr/prilika ili mmh.hr, tu ćete moći naći ovaj poziv i nešto više o studijima za mlade. Ovo je bio prilog Euformiraj se. Više informacija o Europskoj uniji potražite na web stranicama delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj na www.delhrv.ec.europa.eu i na web stranicama Europske komisije www.ec.europa.eu.